Pomolimo se. Gospodine, utječemo se Tvoje dobroti po ovoj svetoj gozbi, očisti nas od grijeha i pripravi nam duh za buduće blagdane po Kristu Gospodinu naše. Evo još jednom preporučam, pomognite potrebne nevoljnike preko Caritasa, možete i lijepu listiću je napisan onaj broj koji možete nazvati pa donirate 6 kuna za radosti onih kojima su itekako potrebne te potpore i pomoć, a djeca mogu, dobro možda ću ja to preko škole odnijeti one kutijice, pa da kroz ove božićne blagdane i onako se obustavlja vjeronauk do po novoj godini, odnosno za, do drugog polugodišta, a kako bude, vidjet ćemo, pa da mogu prikupiti svoj novčić za gladnu djecu. Večeras je misa u 5, sutra nastavljamo sa zornicama, ujutru u 6, a na večer ujutru 6 i na večer u 5, s tim da, već sam spomenuo, sutra je sveti Ivan od Križa, a u mnogim našim se župama i krajevima štuje sveti Spiridion Špiro, zaštitnik maslina ulja. Počinjemo i devetnicu božićnu od prek sutra, pa evo, ko može, uključite se. A zornica je također, prenosimo pa ako ste na nogama budni, možete se uključiti i online, kako se to kaže, ovaj, u program. I evo neka Gospodin nam dade svima obilnosti, razboritosti, da učimo od ove teške situacije što treba naučiti. Da osobito ne gubimo pouzdanja. Neka nam bude ko moto ona spomenuta riječ, što je brodolom ako je Bog ocean, a Bog jest ocean u kojem živimo, mi ćemo i jesmo i naprosto ne možemo nigdje upasti, nego u njegove ruke. Molimo ga da to osjećamo, da u toj vjeri i snazi živimo. I opet napominjem, možete donirati pri pomoć i u samoposlugama, a hvala onima koji su već, smo otpremili jednu malu pošiljku pod Splita i ovih dana ćemo i drugu za tamo neke siromake i potrebne. Novi broj Glasa Koncila, Radosne vijesti, Glasnika Srce Svoj Marina, ima, pa uzmite nešto i čitajte kroz ovo došašće, neke duhovne stvari, barem koji put ustupite ono pomno osluškivanje koliko je novo zaraženje ili umrli, a šta će nam to? Nečemu da, što će nam dušu liječiti, ojačati, nešto prikladno. Čime se hranimo, tako si osjećamo. A hranimo se, ne mislim samo na spis, nego po onom što upijamo u sebe i što čeznutljivo tražimo. Uglavnom, vrlo loše stvari, loše vijesti. Radujte se, Gospodin je blizu. Ne blizu, blizu Božje, nego je Gospodin blizu u srcu tvome, u duši tvoje, neka ti bude i na ustama i u svakom koraku tvoga života. Gospodin s vama. Prignite glave na blagoslov. Svemogući milosrni Bog, Otac Gospodina našega Isusa Krista, u čiji prošli dolazak vjerujete, a budući iščekujete, posvetio vas svjetlom svoga pohoda i obasuo svojim blagoslovom. U borbi života dao vam Gospodin čvrstu vjeru, radosnu nadu i djelotvornu ljubav. S
sada se pobožno radujete dolasku otkupitelja koji je uzeo naše ljudsko tijelo, primili nagradu vječnoga života, kad jednom dođe u svojoj slavi. I čestitamo imendan onima koji danas slave lijepu Svetu Luciju. Eto, i Lidija može biti Lucija, kažu. A ovaj, mala Čoklica govori da je njoj mami, jasno, zapravo baš bi strogo bilo iz Klara, ali evo, može se Lucija svjetla na svjetla, jer Lux je svjetlo. Neka nam svima njen zagovor bude na prosvjetljenje i na to poticaj da živimo u svjetlosti Božje ljubavi i dobrote. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vas da. Idite u miru.